Sa svätým chráňom odkryjí živý radosnou svoje krštenie. Sa svätým chráňom odkryjí živý radosnou svoje krštenie. Odkričeš ľepotu Božie blízime. Za svätým chráňom chodaj popravi svet, svet, čo vidíš, daruši se. Za svätým chráňom odkryj živý radosno svoje krštenie. Za svätým chráňom odkryj živý radosno svoje krštenie. Za svätým chráňom chodaj, raduj se i pievaj plným srdcem své vyšne. Srdce tvoje sluti, život na radost, to je mir u onom putu uskome. Odagnaj strah, pođi hrabro Isusu s hranjom. Usudi se, Isus zove te. Či poniznosti, da mogne živjeti evanđelje. Svakom biću želim nositi radosno s hranjom, ruku pod ruku putem dobra hoditi. Usudi se, Isus zove te. Usudi se, hranju čuva te. Usudi se, neka ljubav vodi te u siroma. Či poniznosti, da mogne živjeti evanđelje. Usudi se.
Svoju su lađu vjetrovi odnijeli na pučini daleko u Luja malu mili, al oblaci nestanu kad more sunce poljubi. Duša ti zna, više nisi sama, Bog je s tobom, On te ljubi. S tobom uvijek ostaje, kada pritisnu te boli. Ta ljubav jača postaje, kad te neka druga mora lažnim sjajem privuku. Bog te opet prima k sebi, tvojoj duši daje luku. Kad tvoja se lađa u nemirnom moru izgubi, odbaci sa strah, odbaci tugu. Kada pritisnu te boli, ta ljubav jaša postaje, kad te neka druga mora lažnim sjajem privuku.
da s ove svete mise izađemo radosni, sretni, jasni gdje tražiti sreću. I ujedno se pokajemo za sve one zle putove na kojima smo tražili svoju sreću, odnosno nesreću. Ispovijedajmo se. Bogu svemogućemu, i vama, braće i sestre, da sa riječima onoga, mišlju riječi djelom i osnovom, moje grijehe, moje grijehe, moje veliki grijehe, zato molim blaženu Mariju Vazadevicu, sve anđele i svete, i vas, braće i sestre, da se molite za mene,
kao dvosvjetlomača. Prodire dotle da dijeli dušu i duh s globovem i moždinom, te prosuđuje nakane i misli srca. Nema stvorenja njoj skrivena. Sve je naprotiv govor i razgovorno očima onoga kome nam je dati račun. Riječ Gospod. Ima jedan biblijski tekst, evanđeoski tekst,
koji nam je posebno drag. Vjerujem da imamo posebno biblijske, mađorske likove, osobe s kojima se Isus susreo, koji su nam posebno dragi. Tekstovi u kojima vrlo lako ili lakše nego u drugima možemo prepoznati sebe. Možemo prepoznati svoj život. Jedan od tih mladih, posebno dragih evanđelskih ulomaka jest i ovaj predivan ulomak kojeg smo upravo čuli. Ulomak koji govori o Isusovom susretu s jednim mladim čovjekom. Pokušajmo ovaj tekst razlomiti, pokušajmo ga razumjeti tek u nekoliko koraka, zaustavljajući se samo na nekim rečenicama. Prvo, dok je Isus izlazio na put, dotrči netko, klekne predan pa ga upita: učitelju, što mi je činiti da baštinim život? Primjećujemo dvije stvari. Isus je na putu. Isus je voda. Isus je u pokretu. I na tom putu Isus dopušta da ga netko zaustavi. Isusu u susret dolazi jedna mlada osoba. I to ne samo da dolazi, ta mlada osoba trči. Dotrči k Isusu netko. A to je znak da je ta mlada osoba puna života, da ta osoba puca od životne energije. Dakle, ta osoba trči, zaustavlja se, zaustavlja i Isusa i Isusu postavlja pitanje. Postavlja Isusu pitanje o samome sebi, o svome životu, o boljemu životu, o ljepšem životu, o kvalitetnijem životu, odnosno u konačnici o vječnom životu. Dragi mladi, i vi malo manje mladi, kao i ovaj mladi čovjek iz Evanđelja, i vi ste pune životne trke, puni ste energije, puni ste života. Samo nemojte zaboraviti učiniti ono što je učinio ovaj mladić. Nemojte zaboraviti zaustaviti se. I to ne bilo kako. I to ne bilo gdje. Treba se, valja se, dobro je zaustaviti se kod Isusa. Ali prije nego se zaustaviš kod Isusa, treba, kao i ovaj mladić, primijetiti se, prepoznati putove na kojima je Isus. On je tu. U tvojoj životnoj trci je tu Gospod. Trebate pronaći vrijeme u kojem ćete započeti pričati s Isusom. Kao i ovaj mladić. Pronaći vrijeme kad ćete početi svoj osobni razgovor s Isusom. Trenutak u kojem ćete Isusu i vi postaviti pitanje. Pitanje o sebi, o svome životu. I ne bojte se toga. Ne bojte se postaviti Isusu teška pitanja. Zahtjevna pitanja. Životna pitanja. Vi ste na početku svog života. I morate otkriti koji je to baš tvoj životni put, koji je tvoj poziv, što je Bog za tebe namijenio, koji je tvoj životni plan. Ako sad promašiš, čitav život bit ćeš nesretan, a Bog želi da budeš sretan. Zato je spreman razgovarati s tobom. Što ti je činiti, što je tebi činiti da baštiniš, da uživaš život. Zapravo, kakav je tvoj život uopće? Živiš li ili životariš? Što trebaš učiniti da tvoj život ima puni smisao, pravu vrijednost? Nemoj profućkati svoj život. Nemoj profućkati mladost. Ovako vam piše Papa Benedikt XVI. Godine koje živite pripremaju vas za vašu budućnost. Sutrašnjica uglavnom ovisi o načinu kako živite sadašnjost, to jest mladost. Imate samo jedan život, veli Papa. Nemojte dopustiti da vam prođe uzalud. Druga rečenica.
Isus ga nagle pogleda i zavoli. Možda su ove riječi središte ovog evanđelskog teksta kojeg smo čuli. Isus ga na to pogleda i zavoli. To je središte naše vjere. To je središte našeg života. Isus na meni zaustavlja svoj pogled. I on me voli. Isus na meni zaustavlja svoj pogled i on me voli. Drago ono, tko to je Isus. Isus te ljubi. Isus te uvijek ljubi. Osobno te ljubi. Baš tebe ljubi. Ljubite i onda kad ti njega ne ljubiš, kad mu okreneš leđa i strpljivo te čeka. Sveti Pavao je to snažno iskusio u poslanici Galačanima, on piše: Krist me je ljubio toliko da je samoga sebe predao za mene. Ili na drugom mjestu u poslanici Timoteju kaže: ako mi ne budemo vjerni, Krist vjeran ostaje, jer on ne može sebe zamijeniti, a tek Sveti Franjo. Mi znamo kako je Sveti Franjo baš plakao, baš zbog toga, jer je iskusio, osjetio, doživio tu silu Božju. Da, Bog me ljubi, Bog me ljubi. Beskrajno te ljubi i na tebi, baš na tebi zaustavlja svoj pogled. Dragocjen si u njegovi oči. Dragi mladi, svi se sjećamo Papa Ivana Pavla II. Zvali su ga Papa Mladih i on je 1985. godine počeo sa svjetskim susretima mladih. I tada je, to je prvi put u povijesti crkve, tada je on napisao pismo mladima. Prvi papa koji želi uditi pismo svim mladima. I piše ga, i to pismo temelji baš na ovom evanđelju. Između ostalo, ovako piše papa mladima. Razmišljajući o ovom evanđelju. Želim vam da iskusite takav jedan pogled. Želim vam da iskusite istinu da vas on, Krist, gleda. Da vas gleda svima. Dragi Franaš, ako se budete zaustavljali kod Krista, ako počnete Kristu postavljati pitanja, ako počnete Krista osluškivati, tada ćete otkriti taj Kristov pogled. Tada ćete otkriti da vas Krist ljubi. Tada ćeš otkriti da te uvijek i u svim situacijama tvojeg života Krist na to pogleda i zavoli. Kao onog evanđelskog mladića. To je srce. To je središte. To je bit tvoje vjere. Da iskusiš da te on gleda i ljubi. Dajte Isusu svoje vjere. Omogućite Isusu da vas pogleda, da vas zavoli. Treća rečenica, i rekne mu Isus, jednog nedostaje. Zanimljiv Isus. On mladića voli, zanimljen je, jer taj mladić izvršava ove Božje zapovijedi, gdje se Božje zapovijedi, koji su nabrojene, ali Isus hoće ipak još nešto malo više. Zahtjeva Isus. Hoće ni pet, ni šest, nego da mu taj mladić daruje svoj život. Prodaj se, ostavi sve i pođi za mnom. Dragi Tomaš, dragi mladi, i među vama postoje oni od kojih Isus upravo to traži. Baš to. Ostavi sve i pođi za mnom. Nemojte se bojati ako čujete taj poziv. To je poput u još jednu ljepšu avanturu s Gospodinom. Psalam 45. kaže ovako: ako kralj zaželi tvoju ljepotu, ti se smirno njemu daruj. Pokloni samog sebe Bogu. Isus je tvoj kralj. Možda baš od tebe očekuje da mu se potpuno daruješ. Neka ova primanja i obećanja budu znak
da vi ljubite Isusa, dragi Framaši, i da želite živjeti s njim i za njega, da ga želite ljubiti i da želite uživati u Kristovom pogledu. Marija Lazar, Katarina Pesić, Jasna Savić, Marija Bazna, Marija Galić, Monika Ljubić, Anđela Savić, Anita Ivanović, Blaženka Ivanović, Martina Barošić, Ivan Čuk, Andreja Pesić, Marija Okolić, Irena Lukoja, Petrina Vikulić, Ivan Marišić, Slava Antonio Kolobarić. Braćo i sestre, mi ovdje prisutni molimo da budemo primjeni u bratstvo Franjevačke mladeži, kako bismo ponovno spoznali našu krsnu milost i svjećom zauzetošću nasljedovali našeg Gospodina Isusa Krista. Gospodine Isuse, Ti si nas pozvao i izabrao da Te možemo, koliko je moguće, bolje slijediti, kako je to učinio Sveti Franjo. Mi Ti, Gospodine, zahvaljujemo i obvezujemo se da ćemo biti ustrajni i važno slušati Tvoje riječi. Ustrajni osobno i zajedničkoj molitvi. Živat ćemo Tvoju ljubav. Za nami povjerenja u srcu bratstvo prihvaća vaše žene i prima vas da započnete put vaše formacije. A crkva i dalje vaše obitelj prihvaćali i podržavali vašu volju. Gospodin vam dao mir i uskrajnost u ovoj vašoj odluci. Amen, Bogu hvala. Sada se vidi obred obnove i obećanja. I možete se. Neka ustane oni koji žele da godinu dana produžite obećanje življenja i vraćanja u bratstvu Franjevačke mladeži. Jelena, Tanja, Kristina, Trina, Marija, Slava, Rijan, Nikolina, Marija, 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 Sanja, Anita, Antonella, Matteo, Andrea, Ana, Nicole, Maria, Martina, Marta, Andrea, Anna, Monica, Adriana, Marinella, i ja, Maria, potaknuta Božjom milošću, želim obnoviti svoja krsna obećanja i posvetiti se u službi Kraljevstva Božjega. Stoga obećajem da ću kroz godinu dana svoju mladost posvetiti Kristu, živeći njegovo evanđelje u bratstvu Franjevačke mladeži. Obećajem da ću se spremno odazvati na svaki poziv dobra, crpeći snagu iz Eukaristije i nastavit ću siromasima i ponizima prepoznati lice Krista patnika. Neka mi na tom putu pomogne zagovor blažene djevice Marije i seraskog oca svetoga Franje. Amen. Neka Bog potvrdi vašu volju i blagoslovi vašu mladost u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. I sada se neka pristupe oni koji žele prvi put da dati obećanje življenja i vraćanja u bratstvu Franjevačke mladeži. Ana Klesić, Ivana Lukoja, Nikolina Lukoja, Valentina Klesić, Martina Barošić, Ivona Martinović, Ana
Ivana Čuk, Jadra Kosalić, Ivan Ivanović. Oče, mi smo vrlo mali i želimo reći da ćemo živjeti kod tvojeg dana, program Franje Čuk Manoši, koji govori za ljubav Krista Isusa. Amen. Dragi braći i sestre, svi čestimo za jedin bolji svijet i evitaliju ljubav i radost. Četiri velika me je gospodina i radnika mali. Često me dostaje graditelja za takav bolji svijet. Zahvaljujemo zato Bogu za ove mlade koji u punini zajedništva žele živjeti sa svjetovnim bratstvom u svom franjevačkom obitelju. Zamolimo se toga zajedno dobroti Bože da ih pomogne u ostvarenju njihove odluke i da ih dostavi njihove nadanje. Ja, Ivan, koji, Valentina, Martina, Ivona, Ana, Ivan, Ana Marija, Ivona, Nikolina, Mateja, Marija, Ivana, Jadna. Ja, Ivan, podijem da pođe gledam se. Želim obnoviti svoja prsna obećanja i posvetiti se u službi Kraljevstva Božjega. Stoga obećajem da ću kroz godinu dana svoju mladost posvetiti Kristu. Živeći njegovo evanđelje, rasti franjevačke mladeži. Obećajem da će se spremno odazvati na svaki poziv dobra, crpeći snagu iz Eukaristije i nastavljajući siromasima i poniznima, prepoznati lice Krista patnika. Neka na nama putu pomogne zagovor važne Djevice Marije i seraskog Oca Svetoga Franje. Amen. Neka Bog potvrdi vašu odluku i blagoslovi vašu mladost u ime Oca i Sina i Boga Svetoga. Sada će predsjednica Svetoga na dolazi na pravu zakljiva da smo kraja što vi predstavljeni su ovdje u pjesmu. Thank you.
Thank you.
te dragi Isuse često. Kako se držim za tvoja njedra, dok moje bure stišavaš vješto i svojim dahom puniš mi jedra. Vidim te dobri Isuse jasno, kormilo držiš rukama svojim. Tvoj dodir pogled i lice krasno, osmijeh se širi u snama tvojim. Bacaš, dok moje bure stišavaš vješto i svojim dahom puniš mi jedra. Vidim te dobri Isuse jasno, kormilo držiš rukama svojim. Dodir pogled i lice krasno, osmijeh se širi u snama tvojim. Bacaš, bali se lome, sidro se klati, ljubavlju svojom snagu mi vraćaš, da se u luku sigurno vratim. Vidim te dobri Isuse jasno, kormilo držiš rukama svojim. Tvoj dodir pogled. Onaj kome križ je neka postelja, sjajnog mača oštrica. Za svoje rane krnicima oprašta, moj je Bog. Onaj koga Marija je rodila, kome Otac ime Isus da, kome Golgota je zadnja stanica, o moj je Bog. I kada uskrsnu i kada k nebu krene,
zaboravlja ono što obeća braći i sestrama. Kojima molitva je pokora, on moj je Bog, sa Duhom Svetim poslan u dolinu suza. Od samog Boga poslan da nam vjeru budi, da nam sudi i oprosti. On moj je Bog, sa Duhom Svetim poslan.
zla i na pučinu mora. Zaveslaj na duboko, na drugu stranu lađe. Baci mreže svoje na moju riječ. Zaveslaj na pučinu mora. Srcima vjeru ne gubite.
svojoj ljubavi.